Ovo je dobra, ovo je zrela, kvalitetna, zdrava. Vrijeme je zimnica, a što je bolje za ove zimske delicije nego kupus i razne vrste kupusnjača. U tijeku je njihova berba i na gospodarstvu Rakitiću Sikirevcima. Koliko je zreo, pod nožem doslovno puca. 100% je zrela, to nemamo o čemu pričati, što možemo i vidjeti. Pogledajte kako puca. Pogledajte. Znači nema praznog prostora, nije šupalj, listovi su jako dobro nabijeni. U ovom trenutku radi se punom parom, složne ruke cijele obitelji brzo ga beru, pakiraju i slažu. Kako nam kažu, u sat i pol vremena koliko brzo rade, mogu ga ubrati i tonu. Zasadili su ga ove godine na 3 od ukupno 11 jutara koliko sveukupno rade. Ove godine su sa prinosom zadovoljni, ali i njegovom kvalitetom. Sama sjetva kupusnjača kreće u 5. mjesecu, sijemo u kontejnere. Sadnja kupusnjača kreće od 15.6. do 15.7. Ova parcela je sađena od 10.7. do 15.7. Ipak godina je kada se klimatski gleda bila prevrtljiva i teška. Istočni dio županije dobio je upola manje oborina nego središnji ili zapadni. Mato kaže, zadnje 3-4 godine su ekstremne. Njih pak spašava sustav navodnjavanja, jer kupus sam po sebi traži dosta vode. S obzirom da je sadnja 15.7. kad su iznimno visoke temperature, potrebno je rashladiti zemlju da bi se biljka mogla primiti, s obzirom da izgori na visokim temperaturama. Imamo sustav navodnjavanja, tako da rashladimo zemlju, sadimo u večernjim satima i navodnjavamo jedno 3 dana. Tako da se biljke uspješno prime i dalje kontroliramo navodnjavanje. Ove godine odlično je urodila i cvjetača. Ova obitelj povrtlarstvom se bavi već 21 godinu. Tijekom cijele sezone uzgajaju sve povrtne kulture, gotovo njih 20 vrsta. Mato ističe, puno znači i pomoć djece. Pomažu tu sinovi Antun i Adam, te kćerka Valerija. To je od velikog značaja, jel? Bez puno ruku nema ovakve proizvodnje. Jel? S obzirom da sve agrotehničke mjere, znači oranja, pripreme tla, sadnje, prskanje, sve obavlja najstariji sin. Ja samo vodim računa o zdravlju biljke. Jel? Kada je u pitanju prodaja, većinu proizvoda plasiraju putem tržnica, ali i na kućnom pragu. No opća poskupljenja, a koja su pogodila poljoprivredu unazad nekoliko mjeseci, i oni osjećaju. Cijene repromaterijala poskupjele su drastično, tako se i ona prodajna morala korigirati. Cijene idu gore, moraju, jednostavno moramo pratiti tržište, jer nama je svi drugi čimbenici su poskupljali i utječu na našu cijenu, tako da mi jednostavno ne možemo zadržati cijenu ovoga, jer mi ne bi bili rentabilni. Naša proizvodnja ne bi bila rentabilna. Ali kupci su tu opet. Ali kupci su tu, naravno, proizvod je prepoznatljiv. Kod njih nema pauze. Kada se jedna kultura skine, dolazi druga. Na jednoj od površina veličine 4000 kvadrata, a na kojoj je tek posijan luk i češnjak, odradili su svu potrebnu agrotehniku. Ulaganja su sada znatno veća nego prije godinu dana. Po ovim ulaznim troškovima koje sada imamo, sada ispada da ćemo mi morati već na godinu razmišljati o povećanju cijene luka srebrenca, jedne vezice možda sa 6 kuna na 8 kuna, s obzirom da je i lučica poskupila, zaštitna sredstva 30%, tako da je to jedna velika neizvjesnost, a može se dogoditi da nam dobro urodi, da bude tržište možda zaštićeno nekim proizvodama iz uvoza ili nešto, da ne možemo prodati pa da bude cijena mala, tada ćemo napraviti naravno veliki gubitak. Po svemu sudeći, sljedeća godina za proizvođače bi mogla biti neizvjesna. A posebno to vrijedi za povrtlare, jer su, kako se i vidi, na tržištu prepušteni sami sebi.